Bog ljudi. Kao i svake nedjelje, kad mi se ukaže prilika, volim otići na bundek. Evo, super pa je lijepo vrijeme, nije kišno kao jučer. Pa ću iskoristiti priliku i odgovoriti vam na još neka pitanja koja često postavljate. Koja prehrana je najbolja za postizanje rezultata? Pod tim najčešće mislite na dobivanje mišićne mase i skidanje potkožnog masnog tkiva. Moj odgovor je zapravo vrlo jednostavan, niti jedna. Probao sam razne prehrane, od paleo prehrane, ketogene prehrane, LCHF prehrane, standardne prehrane, rotacijske prehrane i svaka od njih je imala neke dobre strane i neke loše strane. U konačnici se sve svodi na isto. Svakom prehranom morate zadovoljiti unos makronutrijenata, odnosno proteina, ugljikohidrata i masti, a time i kalorijski unos, kao i unos mikronutrijenata, odnosno vitamina, minerala i elemenata u tragovima. Svaka prehrana s kojom to uspijete zadovoljiti će biti dobra prehrana, naravno ukoliko je prilagodite vašim ciljevima i potrebama. Da li je vegetarijanska i ili veganska prehrana zdrav način prehrane i je li moguće uz tu vrstu prehrane postići rezultate? Apsolutno da. Jedina stvar koju bi tu naglasio je da biti vegetarijanac ili vegan ne znači prestat ću jest životinjske proizvode i počet ću jest samo salate. Ako želite biti vegetarijanac ili vegan, što je još zahtjevnije, morate se jako dobro educirati i definitivno morate znati kombinirati namirnice kako bi uspjeli unijeti sve hranjive tvari. Pitanje broj 3. Zašto imaš naočale dok pričaš s ljudima? Ups. Kaže, koliki bi trebao biti omjer proteina i masti na ketozi? Što se tiče ketoze, pravila su prilično jednostavna. 70-80% kalorijskog unosa bi trebalo dolaziti u obliku masti, 10% u obliku ugljikohidrata, odnosno manje od 50 g ugljikohidrata dnevno, u nekim slučajevima 20, a 15-20% iz proteina. Odnosno, neka dnevna preporuka bi bila oko 1 g proteina po kilogramu u početku, a kasnije kada uđete u ketozu, možete dići vjerojatno do 1,5 g, ovisi o vašoj razini aktivnosti i općenito vama individualno. Da li je pametno 3 puta tjedno imati kružni trening bez rekvizita, a 2 dana između raditi vježbe sa težinama? Htio bi izgubiti masnoće. Što se tiče treninga i gubljenja masnoća, najbitnija stvar je da je trening dovoljno intenzivan, a opet ne previše intenzivan da se tijelo može oporaviti. A što se tiče gubljenja masnoća, jedna od najvažnijih stvari je prehrana. Naravno, trening, kao što sam rekao, mora biti dovoljno kvalitetan, ali prehrana mora biti na mjestu kako bi gubili masnoće. I naravno, to morate opetovano ponavljati iz tjedna u tjedan kako bi rezultati došli. Kružni trening bez rekvizita. Pa ako je taj kružni trening bez rekvizita dovoljno izazovan za tijelo, odnosno na nekih 70-80% vaših mogućnosti, u tom slučaju taj trening dovoljno adekvatan da izazove dovoljan stres za tijelo da se tijelo želi promijeniti. Ako na to dodamo kvalitetnu prehranu koja ima za cilj topljenje masnog tkiva i dovoljno odmora, naravno da će to rezultirati gubljenjem masti. Ali da odgovorim na konkretno pitanje, 3 puta tjedno kružni trening bez rekvizita i 2 puta tjedno vježbe s težinama. Pa, po mom mišljenju, ako niste stvarno napredni vježbač, 5 treninga tjedno i to za redom je previše. Odnosno, tijelo se neće stići dovoljno oporaviti, nego samo slažete stres na stres na stres na stres, što može rezultirati kontra onoga što želite. Ako previše je stresa, a nedovoljno se odmarate, onda će tijelo jednostavno stisnuti kočnicu i puno će teže dolaziti do topljenja masti nego da date tijelu više vremena da se odmori. Konkretno za ovaj slučaj, moj prijedlog bi bio izbaciti treninge s vlastitom težinom i uvesti još jedan, odnosno treći trening sa opterećenjem. Ako to nije moguće, iz ne znam kojih razloga, onda bi ostavio 2 treninga sa težinama i jedan trening kružni s vlastitim tijelom. Međutim, na taj kružni bi onda stavio naglasak na recimo neki intervalni trening ili high intensity interval training.
Evo jedno zanimljivo pitanje koje, hvala Bogu, nije o prehrani, jer nisam nutricionist, nego sam trener, ali dobro, trening i prehrana idu ruku pod ruku, pa razumijem zašto me pitate puno o prehrani. Pitanje glasi ovako: vježbati svaki drugi dan druge mišićne skupine ili bolje vježbati svaki dan cijelo tijelo? Jedno od tipičnih pitanja: da li vježbati po split principu, ponedjeljak prsa i triceps, srijeda leđa i biceps, petak ramena i noge, to već vade ptičice na grani znaju, ili vježbati ta tri dana svaki put cijelo tijelo? Definitivno opcija broj 2, pogotovo ako ste početnik. Split treninzi su popularizirani od strane bodybuildera i fitness časopisa i neke stvari su uzete iz konteksta. Naprimjer, bodybuilderi ne treniraju ponedjeljak, srijeda, petak, kako smo naveli, oni treniraju svaki dan, nekad čak i 2 puta dnevno, i na taj način tjedno 2 do 3 puta odrade određenu mišićnu skupinu. Neću ulaziti sad u njihov način života i suplementacije, ali ću reći da je tu jedna ključna stvar. Mišićne skupine je premalo raditi 1 put tjedno i zato je puno bolja opcija trenirati 3 puta tjedno cijelo tijelo, jer na taj način povećavate frekvenciju treninga, to jest frekvenciju kojom određenu mišićnu skupinu stimulirate. To je jedna stvar. Druga stvar je, početnici trebaju naučiti izvoditi vježbe. Puno brže ćete naučiti izvoditi vježbe ako 3 puta tjedno radite neku vrstu čučnja, nego ako 1 tjedno radite čučnje. Znači, još jednom, definitivno 3 puta tjedno cijelo tijelo je puno bolji izbor nego podijeliti tjedan na 3 treninga gdje jedan trening radite prsa, drugi leđa, treći noge ili nešto slično. Baterija, nažalost, blinka, tako da ćemo s ovim morati zaključiti današnje Q&A, pa se vidimo sljedeći put. Bok!